prošlosti našega grada ostali su zabilježeni brojni slučajevi u kojima su Zagrepčani nastojali svojem gradu pridonijeti osobnim prilozima. Neki su nakon smrti ostavljali cijele imutke, neki opet građevine i zdanja koji danas ukrašavaju naš grad. Zabilježeni su ostali i brojni primjeri kada su građani pomagali svojim prilozima u novcu, materijalnim darovima ili osobno se uključujući volonterskim radom. Međutim, velikodušnim dobrotvorima bilo je ljudi iz svih gradskih društvenih slojeva i zanimanja, od biskupa i nadbiskupa, gradonačelnika, bogatih tvorničara i poduzetnika, pa sve do malih ljudi, od kojih se često ne bi očekivala takva velikodušnost. Sjajan je primjer takve velikodušnosti i odluka konobara zagrebačkog restorana Lovački rog, Julija Cigojnera, koji je potkraj 19. stoljeća dobio glavni zgoditak na lutriji i darovao ga dobrovoljnom vatrogasnom društvu u Zagrebu. Tim je novcem, a radilo se o velikoj svoti od 2900 forinti, u Beču bila naručena najmodernija parna vatrogasna štrcajka. Proizvela ju je tada svjetski poznata tvrtka za proizvodnju vatrogasne opreme Kernreuter. Isporučena je bila u listopadu 1889. A prvi put su je zagrebački vatrogasci upotrijebili 2. ožujka 1890. Bio je to velik tehnološki napredak zagrebačkog vatrogastva. Do tada su koristili isključivo štrcaljke na ručni pogon, dok je novi stroj bio prava senzacija za ondašnje prilike. Njegov dvocilindrični parni stroj s karakterističnim visokim dimnjakom pokretao je crpku za vodu. Na prednjoj strani kočije bila je klupa za kočijaša i pratioca, ispod koje se nalazio spremnik za opremu. Štrcaljku su vukla 2 konja. Ložena drvima ili ugljenom, ta je parnjača davala potisak dovoljno jak za 2 snažna mlaza vode, a mogla je raditi neprekidno punih 48 sati. Prema velikodušnom darovatelju dobila je ime Julijeva parnjača. Zagrebački su je vatrogasci desetljećima upotrebljavali, a nakon njezina umirovljenja darovali su je Tehničkom muzeju. Prije 10 godina detaljno je obnovljena i izložena u odjelu vatrogastva Tehničkog muzeja.